Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Dnevnik Plave televizije. Budite i večera s nama, evo što donosimo u nastavku. I danas više od 4000 novozaraženih. Sve više hospitaliziranih COVID pacijenata, danas gotovo 300 više nego prošli četvrtak. Koliko nas je i hoće li popis stanovništva pokazati pravo demografsko stanje? I hoćemo li se ikada popisati, jer popisivanje je još jednom produženo, ovaj put do 14. studenog. Nova slikovnica i animirani lutkarski film virovitičkih autora. Bibi Lutak pitalica predstavljen u sklopu obilježavanja mjeseca Hrvatske knjige. Nastavlja se loša epidemiološka situacija. U Hrvatskoj su u posljednja 24 sata zabilježena 4154 nova slučaja zaraze koronavirusom, 1100 više nego prošli četvrtak. Umrlo je 26 osoba. Trenutno su aktivna 22382 slučaja, među njima je 1231 pacijent na bolničkom liječenju, od toga ih je 160 na respiratoru. U Virovitičko-podravskoj županiji potvrđena su 43 nova slučaja zaraze u posljednja 24 sata. Testirano je 113 osoba, pa je udio pozitivnih na koronavirus čak 38%. Nažalost, umrle su dvije žene u dobi od 75 i 74 godine, te 78-godišnji muškarac. Na liječenju u općoj bolnici Virovitica je 31 pacijent, 3 su na respiratoru, a jedna je osoba na respiratoru u KBC Osijek. Koliko Hrvatska ima stanovnika? Odgovor na to pitanje svi iščekuju, a trebali bi ga doznati koncem ove ili početkom sljedeće godine, kada će se objaviti prvi rezultati popisa stanovništva, kućanstava i stanova. Danas je manje nego prije 10 godina, sasvim je sigurno, no koliko manje? Ima li nas 4 milijuna ili još manje? Kakva je dobna struktura stanovništva? Sve su to važni odgovori na temelju kojih bi se trebale raditi dugoročne strategije razvoja jedne zemlje. No neki imaju dvojbe da popisana Hrvatska neće odgovarati stvarnom stanju na terenu. Mnogi koji su se odselili nisu se odjavili i prema statistici oni i dalje žive u Hrvatskoj. Prema procjenama od 2011. kada je odrađen posljednji popis stanovništva, do danas iz Hrvatske se iselilo 370 tisuća građana. Nema osobe koja ne poznaje barem nekoliko obitelji koje su u potrazi za boljim sutra napustile svoje gradove i sela. Meni je otišlo iz atletskog kluba petero djece, otac i mater su na punu snage između 40 i 45 godina sa petero djece. Otišlo mi tri atletičara koji su odveli žene sa sobom, znači to su sve ljudi do 30 godina. Kako će neko ostati od mladi ovdje kad imam sina 36 godina, nema nigdje posao? Razmišlja li vaš sin da ode vamo? Pa normalno, jedan je otišao, drugi odlazi. Sve to trebalo bi ući u statistiku, no ipak mnogi upozoravaju da neće. Nemali je broj onih koji su se iselili i nisu se odjavili, pa prema birokratskom sustavu oni i dalje žive u Hrvatskoj. Online samopopisivanje veliki je iskorak, no hoće li dati vjerodostojne rezultate? Jedino u Hrvatskoj ili, ajde da možda budem precizniji, i u Hrvatskoj, a možda i u nekim drugim zemljama, popisi stanovništva postaju i političko, odnosno dnevno političko pitanje, jer se ovisno o rezultatima popisa ostvaruju nekakva prava, prije svega kada su u pitanju manjinska prava. Koliko Hrvatska ima stanovnika? Predviđanja građana uglavnom pesimistična. Manje nego prošli puta. No pravo je pitanje koliko manje. Prije 20 godina u Hrvatskoj je živjelo 4 milijuna i 437 tisuća stanovnika. Prije 10 godina 4 milijuna i 290 tisuća. Ima li nas sada manje od 4 milijuna? Očekujemo oko 4 milijuna. Ne manje? Pa ne vjerujem da će biti manje. Mislite i na nacionalne manjine i na sve komplet stanovništvo Hrvatske. Pa mislim da će biti oko 4 milijuna. Navodno Vinkovci imaju 35 tisuća stanovnika, to je vrlo lako moguće, ali 50 tisuća ljudi na županiji fali. Hoće li nas biti manje od 4 milijuna? Hoće, sigurno. Sve procjene i sva predviđanja govore da će Hrvatska sigurno u popisu zabilježiti manje od 4 milijuna stanovnika. Od pitanja koliko nas ima, možda je još važnije pitanje dobne strukture stanovništva. Hrvati su stara nacija, a to pokazuje i odnos broja umirovljenika i djece.
gledajući sebe i svoju suprugu, svoju obitelj, svi smo po prilici stari, ima nas, a i ovi mladi koji se žene, to ima jedno ili nijedno dijete u prvu ruku ili čekaju do 35. da bi imali djecu i tako. Mislim da ćemo pokazati da smo jedna od najstarijih država u Europi. Uglavnom će biti stari, ostaće većina, nego više nego mladi. Na razini nacionalnog teritorija već imamo gotovo 150 starih osoba na 100 mladih. Trendovi su godinama negativni, no pojedini gradovi imaju razloga za zadovoljstvo. Primjerice, Vinkovci su po rastu broja novorođene djece u 2020. na drugom mjestu u Hrvatskoj, odmah iza Osijeka, što je smatraju u gradskoj upravi rezultat ulaganja u svim područjima. No, gledajući nacionalnu razinu, u Hrvatskoj nikad nije bilo manje rođenih i više umrlih kao u 2020. Taj sustav koji funkcionira po principu međugeneracijske solidarnosti ovako negativnim demografskim kretanjima ozbiljno je doveden u pitanje. Iako se u prvoj fazi samo popisalo više od 1.637.000 građana, Državni zavod za statistiku morao je zbog niza razloga produljiti drugu terensku fazu popisa koja će sada trajati do 29. listopada. Postoje gradovi, uglavnom veći, koji još uvijek nisu popisani. Uobičajeno to da u tim ruralnim dijelovima je popis brže teče, dok recimo u ovim urbanim dijelovima, posebno u većim gradovima, je dinamika nešto sporija. Popis mora završiti do 29. listopada, a 60 dana nakon toga javnosti će biti dostupni i prvi rezultati. Dobit ćemo odgovore na važna pitanja, koliko nas ima, koliko je mladih, radno sposobnih, a ti podaci trebaju biti temelj za izradu dugoročnih razvojnih strategija koje bi konačno trebale zaustaviti demografsko pražnjenje Hrvatske koje se događa posljednjih desetljeća. Dodajmo ovome i danas potvrđenu vijest, a to je da popis stanovništva ipak neće biti sutra završen. Vlada je na današnjoj sjednici donijela odluku o produljenju popisa stanovništva do 14. studenog. S obzirom na okolnosti u kojima se nalazimo, a to su okolnosti epidemije, gdje naši popisivači na terenu nailaze na određene poteškoće, nakon konzultacija sa ravnateljicom Državnog zavoda za statistiku, a sukladno Zakonu o popisu stanovništva, Vlada će danas produljiti taj rok do 14. studenog, kako bi se dalo dovoljno vremena da se u miru dovrši popis po svim ovim malim, manjim džepovima koji su preostali diljem Hrvatske i da taj popis koji će biti važan, relevantan, referentan za idućih 10 godina bude napravljen na najbolji mogući način. Zaplovivši u svijet dječje mašte, došao je na ideju o vlastitoj zbirci slikovnica i animiranog sadržaja za djecu. Tako je nastao Bibi, lutak pitalica, a osmislio ga je Alen Bjelica, profesor hrvatskog jezika i trenutni pročelnik Upravnog odjela za društvene djelatnosti grada Virovitice. U realizaciji ideje pomogao mu je i glazbenik Denis Špegelj, a danas je Bibi pravi lutak čiji strah od nepoznatog nikada ne prevlada znatiželju i uzbuđenje. Autor ga je predstavio i virovitičkoj publici u sklopu obilježavanja mjeseca Hrvatske knjige, a premijerno je prikazana i prva epizoda animiranog serijala o Bibiju pod nazivom Prijateljstvo. Bibi je veseo i zaigran lutak koji živi u slikovnici i ne poznaje vanjski svijet. Stoga je vrlo znatiželjan i postavlja mnoštvo pitanja. S velikim strpljenjem na njih odgovara djevojčica Luna. Njih dvoje postaju prijatelji. S obzirom da sam svojim djetetom gledao razne video uratke, crtiće, YouTube, ja sam mislio idem napraviti nešto svom djetetu, jednu epizodu za jedan rođendan. Preraslo je to u nešto više. Bibi danas ima serijal od 12 slikovnica, ali i 12 epizoda lutkarsko-animirane serije u kojoj su glavne likove lutka Bibija i djevojčicu Lunu utjelovile kazališne glumice Sara Lustig i Vjera Vidov. Ideja o Bibiju nastala je prije gotovo 4 godine u suradnji s glazbenikom Denisom Špegeljom, a kroz cijeli projekt slušalo se mišljenje najmlađih, koji su finalnim proizvodom, ističe autor Alen, oduševljeni. Izuzetno veliko zadovoljstvo kada se dijete u vrtiću, na igralištu, kada sam sa svojim djetetom zatečio i kaže, e Alene, super ti je ona epizoda, ili obojeo sam tu i tu slikovnicu. Znači, taj sam feedback i taj odgovor
ciljane skupine je najbitniji i u tom vidu sam izuzetno, kao ja i kao cijeli moj tim koji je radio na svemu, taj feedback je stvarno pozitivna stvar. Pune ruke posla imala je virovitička likovna umjetnica Anja Brabec, koja je oslikala čak 232 stranice slikovnice. Bi bio je, kako kaže, prvi projekt takvog tipa. Snašla sam se, mislim dobro. Dosta je teško ovako sad reći je li uspješno ili nije, ali sudeći prema dječjim licima koja kad vide Bibija budu uvijek sretna, inspirirana, oni bi isto napravili svoju slikovnicu takvog tipa, meni onda to znači da je to uspješno i ja sam onda zadovoljni autor. U želji da djeci pruže nešto zanimljivo i potaknu ih na samostalnost, slikovnice su ujedno oblikovali u bojanke. Bibi se može pronaći, znači govorimo o slikovnicama i popratnim sadržajima, znači CD-ima, USB-ima, šalicama, kapama, majicama i sve što stoji uz Bibija. Može se pronaći na web stranici bibi.hr u web shopu, a slikovnice se mogu pronaći u web shopu i knjižarama školske knjige diljem Hrvatske. A što se tiče ovih video materijala, oni još nisu ugledali svjetlo dana, tako da ćete to malo sačekati. Bibi je virovitičkoj publici predstavljen u sklopu obilježavanja mjeseca Hrvatske knjige, a tim je povodom premijerno prikazana i prva epizoda animiranog serijala o Bibiju pod nazivom Prijateljstvo. U najavi je i nastavak s novim epizodama. Smatramo da je broj tema za dječicu ovakvog tipa, u ovakvom tipu videa i slikovnice neiscrpan, jer dosta su jednostavne teme, možda je već autor rekao, prehrana, odjeća i tako dalje, slobodno vrijeme, strahovi, prijateljstvo i tako. Znači neke teme koje su djeci zaista prihvatljive, znaju o čemu se radi, a isto tako i takvih tema ima bezbroj i dalje. Zaista možemo svašta obuhvatiti sa slikovnicama, sve što može djeci biti blisko. Iako Bibi ima strah od nepoznatog, on nikada ne prevlada znatiželju, uzbuđenje i želju za učenjem i upoznavanjem svijeta oko sebe. A upravo takve osjećaje autori nastoje pobuditi u svakom djetetu koje će slikovnicu o lutku pitalici uzeti u svoje ručice, veseleći se svakom sljedećem nastavku i novoj pustolovini s Bibijem i Lunom. Zato što sam ja tvoja prijateljica, a ti si moj, što? Prijatelj! Stigli smo i do vremenske prognoze. Sutra su u unutrašnjosti u prvom dijelu dana te ponovno navečer izgledni mjestimice magle i niski oblaci koji se lokalno mogu zadržati veći dio dana. Na Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije bit će pretežno sunčano. Vjetar uglavnom slab, samo na krajnjem istoku puhaće do umjeren jugoistočni, a na Jadranu još u noći i ujutro bura. Najniža temperatura zraka bit će od -2 do 3, na Jadranu uglavnom od 8 do 13, a najviša dnevna temperatura na kopnu između 9 i 13, no u područjima s dugotrajnom maglom niža od 5 do 10, te od 18 do 22 Celzijeva stupnja na Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije. Nastavlja se razdoblje povoljnih biometeoroloških prilika. U takvim vremenskim prilikama meteoropati ne bi trebali imati poteškoće uzrokovane vremenom. Zbog moguće magle u unutrašnjosti te jakog vjetra na Jadranu savjetuje se primjerena zaštita. Za vikend će biti pretežno ili djelomice sunčano, no u unutrašnjosti ujutro i prije podne izgledni su niski oblaci i magla koji se lokalno mogu i dulje zadržati. U nedjelju popodne prognostičari sa zapada najavljuju porast na oblake, pa je navečer i u noći moguća kiša na sjevernom Jadranu. U ponedjeljak će posvuda biti oblačno s kišom, lokalno obilno, a na Jadranu i uz njega izgledni su izraženi pljuskovi i grmljavina. U nedjelju će se puhati umjeren južni i jugoistočni vjetar, na Jadranu umjereno do jako jugo, a u ponedjeljak još ojačati. Uz južinu će postupno biti malo toplije. Toliko za danas, gotov je Dnevnik. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite i sutra. Do tada, lijep pozdrav.